Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite emisiju 1 na 1. Ovotjedni gost je načelnik općine Smokvica i član socijaldemokrata Kuzma Tomašić. Kroz emisiju vas vodi Danijela Demarin Hasanović. Dobar večer, poštovani gledatelji. U emisiji 1 na 1 posljednji put sa ovim sugovornikom razgovarala sam daleke 2019. Što se u tri godine promijenilo u općini Smokvica, reći će nam Kuzma Tomašić. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vama, dobar večer vašim cijenim gledateljima. Točno smo prije tri godine bili na ovome istome mjestu. Ja tri godine stariji, vi tri godine mlađi. Prošlu emisiju sam preživi, a nadam se da ću i ovu. Vidjet ćemo ako bude koje zrnce zna i odmah ćemo to riješiti. Vidjet ćemo je li vam teško ili nije. Počeli ste s komplimentima, ali ja zato ne moram ipak. Vodim emisiju, tako da ću odmah ovako u glavu. Ono što se definitivno promijenilo je vaš stranački dres. U srpnju ove godine objavili ste odlazim iz SDP-a nakon 15 godina. Nedugo nakon toga pridružili ste se socijaldemokratima. Zašto? Pa, kao što ste sami rekli, nakon 15 godina jednostavno je to postala stranka u kojoj se više nisam osjećao ugodno, koja je postala gdje je atmosfera bila ili si s nama ili si protiv nas. I ja jednostavno to nisam više mogao podnijeti, nisam takav po prirodi. Stranka SDP, jedan od uvjeta zbog kojih sam se učlanio u SDP je bio da je to bila stranka koja je uvijek tolerirala drugačije mišljenje. Sada to nažalost nije tako. Rekli ste ili ste s nama ili ste protiv nas, znači podjele. Na koji način podjele? Na županijskoj razini, nacionalnoj? Pa to je prije svega počelo s nacionalne razine. Mislim da je nezabilježeno u stranačkoj povijesti novije Hrvatske da jedna stranka izbaci više saborskih zastupnika nego što ih je ostalo u toj stranci. Jedini krimen je bio zato što su imali drugačije mišljenje, što se u svemu nisu slagali sa predsjednikom. Kažete, to vam je prestalo odgovarati. Kad su počeli problemi? Pa, problemi u stranci već tinjaju dugo. Možemo slobodno reći da je to i od još počelo i od Zorana Milanovića, ali se to nekako uspjelo se to sve držati ispod vode. To se nije toliko vidjelo. Zatim i dolaskom i Davora Bernardića na čelo SDP-a bilo je malo vidljivije, ali još uvijek on je bio takav čovjek da je još to uvijek uspio držati na okupu. Nije... To kažete zato što vam je on prijatelj ili to stvarno mislite objektivno? Ne, nego to su činjenice. On nije izbacivao iz SDP-a. On je određene ljude koji su možda i zaslužili da ih se izbaci, ali se samo su suspendirani. Da je on tada izbacio Peđu Grbina iz SDP-a, on danas ne bi bio predsjednik. Znači, ne odgovara vam Peđa Grbin kao predsjednik SDP-a? Niste se našli zajednički. Nije stvar u Peđi Grbinu kao Peđi Grbinu. Peđu Grbina ja znam odavno, reći prije 15 godina sa Ekosija, to je europski susret, bio mladi socijaldemokrata u Francuskoj. Tako da se mi već znamo 15 godina. Nije problem kao osoba, nego jednostavno politika koju provodi u SDP-u na stranačkoj osnovi je politika koja ne vodi ničemu dobrome. Konkretno, možete li neku kritiku? Što mislite da ne vodi ničemu? Kako mi kažu sada već bivše stranačke kolege, trenutno najveća kletva u SDP-u je da Bogda bio predsjednik Zagreba. Zadnjih 4-5 predsjednika SDP-a u gradu Zagrebu, što je najjača organizacija SDP-a, ako SDP ne dobije Zagreb, ne može dobiti niti državu, je izbačeno. Sad, da li je to dobro ili nije, neka gledatelji procjenu sami, ali sad je najbolji primjer zadnji gospodin Gotovac, koji je bio i osobni izbor gospodina Grbina, gdje je i tajnik gospodin Terzi prije njegovog izbora počistio pola članstva u Zagrebu, izbacio ih iz stranke. Na kraju je Peđa izbacio i Gotovca i samoga Terzića, koji je prije toga izbacio pola članstva iz Zagreba. Tako da je to možda i najbolji primjer da se ne gazi samo preko, recimo, stranačkih neprijatelja, nego da se gazi preko stranačkih prijatelja koji su prije samo nekoliko mjeseci bili vaš
vaš izbor. Toliko isključivanja iz SDP-a, čovjek bi rekao da više nema nikoga u toj stranci, međutim ipak ima, postoje na nacionalnoj razini. Oni su prisutni čak i u gradu Dubrovniku. SDP je stranka koja će uvijek postojati. Sada je trenutno se dogodi odljev članstva iz razloga neki su izbačeni, neki su istupili sami, ali SDP kao stranka neće nestati. To je dobro i za hrvatsku demokraciju da SDP postoji. Što se tiče grada Dubrovnika, tamo je također i još jedan već dugogodišnji problem u SDP-u da jednostavno se ne uspijeva naći jakog čovjeka koji će voditi grad Dubrovnik, koji će biti dovoljno i prepoznatljiv i koji će biti dovoljno aktivan i da se našalimo, koji neće na kraju završiti u Vili Palma. Evo, podignuta je optužnica protiv Ivana Tropana, imate li kakav komentar? Ma, sutra može biti podignuta optužnica protiv svakoga, svaki je nevin dok mu se ne dokaže krivnja. Ali mislim da takve stvari, pogotovo ako se kandidiraš na takvu funkciju i prema onome što možemo čitati iz optužnice, ta su se djela događala i u to vrijeme kad se kandidira i kad si bio izabran, onda se jednostavno na takvu funkciju ne možeš kandidirati. Je li trebao istupiti iz gradskog vijeća i prije nego što je podignuta optužnica? Što mislite? Biste li vi to učinili? Ja bi u svakom slučaju zamrznuo članstvo, istupio bi, ali opet sa druge strane, možda bi i sa tim postupkom priznao krivnju. Mislim da ovdje ne treba nikoga unaprijed osuđivati, ali da je loša medijska poruka, loša je prije svega jer je i kolega prije njega također imao problema sa policijom, tako da tu nam se događa jedan slijed da se ide iz lošega u još gore. Sad trenutni predsjednik gospodin Didić, mislim da bi to mogao sve skupa posložiti, da bi trenutno bi se trebali prestati baviti sami sobom, krenu se baviti problemima grada Dubrovnika. Vidimo da ih ima i da se aktualna gradska vlast suočava s njima na način na koji oni mislu da je dobar, ali siguran sam da građani i u Dubrovniku mislu da se to može puno, puno bolje. Može li SDP osvojiti gradsku vlast u Dubrovniku? Po mome mišljenju, trenutno u ovakvom stanju kakav je sada, nažalost, ne može. Spomenuli ste gospodina Didića, pa zato kažem. Ako kažete da ide kroz sljedeća dva izborna ciklusa, ako se bude radilo pametno, mislimo da može biti sudionik u gradskoj vlasti, bio samostalno ili kroz neku koaliciju. Vratit ćemo se malo na ovaj vaš odlazak. Prilikom vašeg odlaska vi ste objavili to na Facebooku. Rekli ste nakon 15 godina odlazim iz tih i tih razloga. Između ostaloga ste spomenuli da je SDP postao Zoom stranka. Jesu li to one posljedice korone? Rekli ste ljudi više ne žele zaprljati ruke, ne žele lijepiti plakate preko HDZ-ovih i slično. Je li toga ima danas? Ima li uistinu ljudi ili ste malo onako karikirali koji bi mogli lijepiti plakate? Ma dobro, kad kažemo Zoom sastanci, to je ono korona što je donijela dobro, to je donijela i taj Zoom i te virtualne sastanke koji su se počeli puno više upotrebljavati nego prije, ali nakon prestanka korone to se također nastavilo. Problem je danas... Je li to mjera štednje možda? Problem je danas što su ljudi jednostavno postali nezainteresirani za bilo što i teško je okupiti ljude. Treba biti jaki lider koji to može napraviti. Mi smo imali i u prijašnjim sastavima županijskog odbora isto takav problem i sa kvorumom i sa mnogo toga, ali to je nekako išlo. Nadam se da će se i to stanje popraviti, a što se tiče aktivizma i samih ideala, i to mislim da se to ove mlađe generacije koje dolazu, koje prolazu i kroz forum mladih i kroz sve te stranačke pomlatke, da jednostavno je tu sve manje i manje ideala, sve više i više počinje biti neki interes. Da. Ali vi ste mlada osoba, kako to da vi niste privukli neke svoje vršnjake da onda, u isto vremeno kažem da sam i ja mlada osoba, isto smo godište, ali kako niste onda privukli neke svoje vršnjake ili možda mlađe ljude pa da krenete, lijepite plakate, da vide kako se to radi? Jesu li oni imali od koga naučiti onda?
Od ovih generacija, znači od prije 15 godina kad sam i ja počima kroz forum, tada kroz Splitski forum, što je bio jedan od najjačih foruma mladih SDP-a u državi, tada je još taj aktivizam i taj želja postojala. Jednostavno ljudi su se više družili, želi su se družiti, tražili su bilo kakve načine da se druže. Danas i sa ovim društvenim mrežama i sa ovim modernom tehnologijom jednostavno smo se, čini mi se, pomalo otuđili od toga svega. Dobro, ali pitam, kad ste vi onda zadnji put bili tako aktivni? Kažete kad ste počeli, to je bilo prije 15 godina. Ja sam zadnji put bio tako aktivan prošle godine za lokalne izbore. Sa svojim sloganima i lijepljenjem svojih plakata? Da, i sa lijepljenjem i svojih plakata i plakata županijskog SDP-a na samo otoku Korčuli. Jeste li bili usamljeni u tome ili vam je neko pomogao? Ma problem je da je tu sve manje i manje ljudi koji ti to mogu obaviti. Problem je ono što kažem, da jednostavno mlađe generacije mi se nekako čini da previše tražu interes da u bilo čemu, a pogotovo u ovima nekima aktivnostima gdje bi trebali voditi ideali. Jeste li vi obavijestili šefa županijskog SDP-a prije nego što ste objavili na Facebooku da odlazite? To je bilo negdje oko 10-11 sati subota ujutro. Prije toga smo san ujutro oko 7:30 sati službeno svoju istupnicu posla i na županijskim i na mail županijske organizacije i na mail od državne organizacije i na mail od predsjednika, tako da su svi 2 do 3 sata prije znali. Je li to bilo dovoljno da vas možda nazove, razuvjere od tog nauma da otiđete? Dan prije su se već u jednom mediju pojavile špekulacije o tome. Nekako su dobili informaciju, ja tada nisam komentirao ništa. Znam pouzdano da je to popodne, kad je to izašlo u jednom mediju, sazvana hitna Zoom sjednica predsjedništva županijskog SDP-a, da je to bila jedna od tema, da su raspravljali ko bi me treba nazvati, možda razuvjeriti, da po informacijama koje ima sa te sjednice nisu mogli naći čovjeka koji bi me nazvao. Jedino ko me nazva iz SDP-a je bio tajnik SDP-a za Dalmaciju, predsjednik SDP-a Šibenik Tonči i Restović, koji mi je kazao da poštiva moju odluku, da on misli da sam pogriješio, ali da odluku poštiva. Zašto vas nitko nije nazvao? Zar niste sklopili nekakva prijateljstva u županijskom SDP-u nakon toliko tako dugogodišnje? Meni je to isto ostala nepoznanica. Zašto? Znači, ja se više manje javim svakomu, bio bi se javio i tada, tako da bio bi možda i objasnio i razloge zašto me nisu zvali. Možda su mislili da nema svrhe, ali to je jedna tema koja će ostati nepoznanica. Jer vas pogodilo malo kad vas netko nije nazvao, da vas barem pokuša razuvjeriti? Ma dobro, nije me pogodilo. Ja sam tad bio već čast u svojoj odluci. Vjerojatno ne bi imalo nekoga uspjeha. Nije me pogodilo, ali mi je možda pokazalo da sam na pravom putu. Pitala sam vas za županijski SDP zato što ćemo poslušati izjavu baš nakon vašeg odlaska gospodina Miša Krstičevića, pa se vraćamo u studiju da to prokomentiramo. Dobro, to su već neke informacije koje su kolale dugo vremena, čak i nekih godinu dana, obzirom na sva događanja koja su događala, kroz koje je prošao SDP kao takav. I nisam razgovarao sa Kuzmom o tome, iako smo prije par dana, mislim konkretno 3 dana, imali sastanak predsjedništva županijske organizacije na kojem je prisustvovao i rekao da njegovo članstvo tu neupitno, da će on čak i formalno odraditi ovaj dio izbora unutar stranačkih u svojoj organizaciji, koji nije prošao i nije dovodio neke stvari pod upitnik. Međutim, jasno je da su neke stvari druge u pozadini i da određeni odnosi koji postoje unutar stranke su razlog ovome svemu. Pozivanje na nekakve druge probleme koji jesu aktualni, ali nisu uzrok, je
nečiji izbor. I uvijek možete biti do kraja iskreni, možete tražiti neke alibije, možete pripremati sebi teren na bilo kakve načine i sve to u redu i legitimno. Međutim, ono što je po mene najvažnije da se držite nekih vrijednosnih sustava i sukladno njima djelujete, jer to čini društvo i svijet boljim i to jedino što me zanima. Će li on nastupati pod markicom SDP-a ili nekom drugom ako se drži onih stvari koji su bitni, mene to ne pogađa, niti mi je bitno osobno. Danas je gospodin Tomašić napustio SDP, ja mislim da danas ili sutra se osniva iz udruge u stranku Socijaldemokrati i mislim da je on definitivno jedan budući socijaldemokrat i da će kroz tu stranku nastaviti djelovati. Ako pak ta stranka bude opcija koja će zastupati vrijednosni sustav i za njega se zalagati, ja se radujem. Ako pak ta stranka bude imala jedinu agendu, a to jeste kritika i jedno nerezonsko pljuvanje po svojoj bivšoj stranci, svojim bivšim kolegama, onda to njih razotkriva, njihovu agendu, to jeste da su definitivno pijuni u nečim drugim rukama i upravljanju. Evo ga, čuli smo predsjednika županijskog SDP-a Miša Krstičevića, idemo po redu. Prvo što je nekako rekao je da se dugo spremalo ovaj vaš odlazak. Znači li to, on je rekao unazad možda godinu dana, je li to krenulo od izbora onda? Mislim na lokalne izbore i na parlamentarne i na sve moguće izbore koji su bili do prije godinu dana, godinu i pol. Pa što se tiče izbora, mislim da unazad nekoliko izbornih ciklusa od lokalnih izbora 2017. i na svim ostalima izborima je SDP u Smokvici redovito osvajao izbore, što mislim da je dovoljno da se kaže da li sam ja bio u toj stranci i davao maksimalno za tu stranku. U Smokvici, da, ali možda županijska razina. Jeste li vi bili zadovoljni kombinacijom u kojoj je SDP izašao na izbore i podržao Roka Toljića? Što se tiče, znači, Roko Tolji kao kandidat je tada bio jedini kandidat koji je imao ikakvih izgleda protiv tadašnjeg i sadašnjega župana gospodina Dobroslavića. Roko Toljić je i mu je izmaka drugi krug za nekih 1000 glasova. Mislim da je on tada ušao u drugi krug da bi imao puno veće šanse i da bi puno tješniji rezultat bio protiv gospodina Dobroslavića. A zašto mu je izmaka drugi krug i trebao bi malo i vidjeti rezultate lokalnih izbora. Dobro, ali jeste li vi bili zadovoljni tom kombinacijom ili ne? Ne pitam vas sad za rezultate. Sada kad već spominjamo gospodina Krstičevića, čista matematika je da je Tolić izmaknut u drugi krug za 1000 glasova, da je u Pločama između Krstičevića i Tolića bila razlika 2000 glasova. Znači, Krstičević je više dobio nego naš kandidat za samoga župana. Tako da je to možda i možda tu leži pitanje i sami uzrok problema zašto on je prošao. Ali nećemo se sada vraćati na proliveno mlijeko. Dobro, on je isto tako rekao da su druge stvari bile u pozadini vašeg odlaska. Pa što se tiče drugih stvari i da se vratimo na pitanje od malo prije, kad ste me pitali da li sam obavijestio predsjednika, prema ovome ga nije trebalo ni obavještavati, jer on je to zna godinu dana unaprijed. Ja osobno nisam zna, pa bi mi baš interesalo na koji način je on zna neku moju odluku za koju ja nisam zna. I kaže zanimljivu stvar na kraju, to je ako će vam agenda biti vama socijaldemokratima da pljujete po SDP-u, da je to vaš izbor. Ali da se nada da to neće biti. Znači, osnovana je stranka u 7. mjesecu, mislim do sada da su i vaši gledatelji mogli procijeniti da iz nastupa socijaldemokrata i u samom saboru i po društvenim mrežama i u medijima, da pljuvanje bivše stranke nije opcija, da su se neki problemi su se iznijeli, ali mi ne idemo tim smjerom, niti idemo tim smjerom ići u budućnosti. Zanimljivo je da to kažete zato što sam pogledala poslije dvije Facebook stranice socijaldemokrata. Jedna je blokirana još nekih mjesec dana, druga je aktualna, kao što sam vidjela po određenim objavama. Na toj prvoj se spominje gospar Peđa Grbin kao SDP-ov slobo.
misleći pritom očito na Slobodana Miloševića. Ne, tu smo imali da su se u isto vrijeme formirale dvije, tri stranice socijaldemokrata. I ovo je samo jedna od stvari, dakle dosta to bilo. Ali na kraju na ovo službeno koja je ostala, tu smo i neke stranice blokirali, prijavljivali i kojih je osniva, s kojim povodom nećemo u to ulaziti. Ali na službenoj stranici koja je aktualna svaki dan i svaki drugi, treći dan, mislim da takve objave nećete pronaći. A na Twitter profilu? Twitter račun kaže objava od prije možda dva dana, HDZ i SDP su više ljudi potjerani iz Hrvatske nego Slobodan Milošević. Pa to je znamo za tu objavu, to je bilo mišljenje administratora osobno, ta objava će biti uklonjena i takve se stvari više neće ponavljati. Znači nije vam agenda pljuvanja, jer evo čini se kao da je gospodin Krstičević znao što će se dogoditi. Ne, nije. To ako se dogodi, to su neki sporadični slučajevi gdje neki od ima više administratora u datom momentu se zaboravi, iznese neko svoje osobno mišljenje, ali takve stvari se brzo peglaju i brišu, tako da to su u budućnosti vjerojatno, to je sigurno neće događati. Tek je nastala stranka Socijaldemokrati. Po čemu su Socijaldemokrati drugačiji od Socijaldemokratske partije? Pa prije svega što imamo slobodu govora, slobodu mišljenja, što na... Evo vidimo po Twitter profilu pa se svašta piše. Ba, što se tiče slobode mišljenja u stranci govora, to je jedno, a vrijeđanje, uspoređivanje sa nekim diktatorima je jedna druga stvar. Prije svega su tu ljudi koji iza sebe ne vuču nikakve afere, nikakve repove gdje se za sad za te ljude ništa loše ne može naći, gdje su se i oni koji su bili u prijašnjim sazivima Sabora i oni koji su novi saborski zastupnici i svi povjerenici po županijama koji su imenovani, koji su ljudi za koje se može garantirati i koji ni u svojoj bliskoj ni u daljnoj prošlosti nemaju neke afera koji bi se mogli lijepiti. To je da su to pošteni ljudi, istinski socijaldemokrati koji još uvijek živu na nekima idealima. Dobro, nemaju afera, pošteni su. Što još znamo o socijaldemokratima? Evo, u Dubrovačko-neretvanskoj županiji imali kakvih planova za osnivanje organizacije? Imali možda još članova, još ljudi koji su se pridružili osim vas i u županiji? Znači, otkad su se osnovali, donijete su odluke. Svaka županija je dobila povjerenika. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji od prije 15 dana sam imenovan za povjerenika stranke JAD. Trenutno negdje krajem 11. mjeseca ili početkom 12. mjeseca su pripreme za prvi veliki sabor stranke koji bi treba biti u Zagrebu, gdje će se pokazati snaga stranke koja je trenutno, gdje se pokazati koji je trenutno i broj članstva i gdje će se sve one funkcije koje se nisu na osnivačkom saboru izabrale, koje će se izabrati. Plan za sljedećih 2 do 3 mjeseca je minimalno 3 do 4 organizacije osnovati u županiji kako bi mogli osnovati i županijsku organizaciju, kako bi mogli početi djelovati politički na razini Dubrovačko-neretvanske županije. Jedan od većih hendikepa je što nemamo člana u županijskoj skupštini, jer smatramo da je županijska skupština idealan poligon najprije za političku vidljivost, a i onda za progovaranje o svim aktualnim problemima koji ovu županiju muče. I kakav vam je plan onda kao povjereniku? Hoćete li sad razgovarati s mladim ljudima, starijima, nebitno? Sada, kako ćete znači, privući? Idemo u osnivanje organizacija. Jednostavan je recept. Svi oni koji žele neku promjenu, koji do sada nisu možda bili politički aktivni, ali su bliski lijevim idejama, jer mi smo prije svega stranka na lijevom političkom spektru su dobrodošli. Mi ćemo ih pokušati privući, nadam se da ćemo biti uspješni, da ćemo za 3-4 mjeseca se vidjeti na osnivačkoj skupštini Dubrovačko-neretvanske županije stranke Socijaldemokrata. Tu ćemo se za sad zaustaviti, idemo kratko na predah, par reklama pa se vraćamo u studije.
I natrag smo u studiju, ukoliko ste se tek sad uključili, moj gost je načelnik općine Smokvica Kuzma Tomašić, ujedno i novopečeni član socijaldemokrata. Kad smo već počeli tu temu sa socijaldemokratima, vidjeli smo puno je zbivanja u Zagrebu. Rekli ste pokušat ćete privući članstvo ovdje u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Na koji način? Jer evo do sad smo vidjeli dosta kritika. Vi ste prijateljski odnos ili tako imate sa gospodinom Bernardićem koji nas je posjećivao više puta. Može li vam on pomoći u privlačenju tih članova? Pa gospodin Bernardić sada se fokusira na isključivo na sami grad Zagreb, tako da on će sada biti manje po ostatku države. Ali krećemo sada kroz nekoliko dana i u jaku kampanju na svim društvenim mrežama i prije svega se nadamo privući mlađe ljude. Kad već nastavite privući mlađe, hoćete li onda web stranicu dotirati budući da ne radi? Možete jedino kliknuti na učlani se i to je to. To su početnički problemi gdje se nadamo da ćemo to u najskorije vrijeme ispeglati sve i da će to biti tip top. 2-3 mjeseca nisu bile dovoljne za napisati svoje članovima, ali zato učlani se, to može. Ime, prezime, broj telefona. Pa stranka bez članova nije stranka. Da, tako vi da ste po prioritetima išli. Prvo se to sređe, onda se ostalo. Dobro, možete li konkurirati HDZ-u? Što mislite? Evo, Plenković čini se ima dosta jaku podršku, SDP ne stoji baš najbolje. Mogu li socijaldemokrati ozbiljnije zaprijetiti onda na sljedećim parlamentarnim izborima? Pa to je jedan od glavnih problema u ovoj državi gdje vidimo da je HDZ i sami Plenković gdje upadaju iz dana u dan u sve veće i veće afere, a sama ljevica, sama oporba umjesto da to iskoristi, ona se još uvijek bavi sama sobom i problemima unutar sebe. Mislim da je ovo idealan poligon da se ukaže prije svega našim građanima i pojasni dodatno razmjere svih ovih afera o kojima čitamo svakodnevno, te ako sada ne uspijemo ostvariti cijela oporba, mislim, ako sada ne uspijemo ostvariti neki značajniji iskorak, onda nam ne preostaje ništa drugo nego da HDZ ostane na vlasti. Kad ste objavili da napuštate SDP i iščekivalo se nekako u koju ćete stranku otići, jedan od medija napisao je, nazvao vas je zapravo drugorazrednim političarom i kasnije kad ste objavili da se pridružujete socijaldemokratima, odbili ste im dati izjavu. Ne prihvaćate baš kritike najbolje? Pa nije, to je... Taj medij me nazva drugorazrednim političarem gdje i u tom tekstu je napisa da moje granice političkog djelovanja završavaju na trenutnom pristaništu Dominče, gdje sam ja onda u tom istom tonu, kad su me zvali za sljedeću izjavu i zamoli da, pošto ja ne idem preko Dominča, kao što su i sami napisali, da možemo izjavu odraditi na samoj Korčuli. Oni ni tu šalu nisu shvatili, opet su od toga napravili jedan članak koji ima neki senzualni naslov, ali kada otvoriš nije taj naslov, prati sami sadržaj, tako da je dapače, kritike prihvaćam, ali to je bila jedna, recimo, polušala koju očito sa druge strane nisu shvatili. Znači, u principu vi ne biste odbili dati nekom mediju izjavu bez obzira na to kako on izvještava o vama? Pa mislim da mediji su, da li su oni dobri ili loši, o tome imamo svak svoje mišljenje, ali zapravo politika bez medija ne može. Tako da mi moramo uvijek biti na raspolaganju svim novinarima i mislim da u zadnje vrijeme i u početka mandata sam više manje na raspolaganju svima. Za sad se mi nemamo razloga uopće požaliti. U kakvim ste odnosima sa predsjednikom Milanovićem? U kampanji vas je posjetio, zajedno ste ispijali vino. Možete li to nazvati prijateljstvom? Pa ne mogu da bih nešto nazvao prijateljstvom. To mora biti nešto dugo. Tako da
U korektnima smo odnosima, podržali smo ga u kampanji, podržao sam ga i osobu u kampanji, odradio sve zadatke koji su i trebali da se odradu u samoj kampanji, tako da smo u korektnima odnosima, čak je i nekoliko puta kada su bili i članovi i DVD-a i ostalih udruga u Zagrebu organizirali posjet samom Pantovčaku, tako da je da su odnosi ok i mislim da se nemaju razloga da bi se pogoršali. Onako, politički, diplomatski, sve ok, nemamo se na što poželiti. Ali to možda zvuči tako, ali je i u stvarnosti zapravo tako. A imate li se nešto poželiti u vašem odnosu sa županom? Načelnik ste jedne male općine, je li vas posjećuje župan? U kakvim ste odnosima osim onih službenih? Pa što se tiče odnosa sa županijskim ustanovama, sa županijskim tijelima, sa županijskim firmama, tu smo u odličnim odnosima. Što se tiče samog odnosa sa županom, u korektnima smo odnosima, ima možda jedna stvar koju mu ne zamjeram samo ja, nego koju mu zamjera i sve više i više stanovnika općine Smokvica, to je da u zadnjih 5 godina od kada sam na čelu općine Smokvica, na nijednoj poslavi općine, poslavi dana općine, niti zamjenik župana, niti župan se nisu pojavili, iako su uredno pozivani, uvijek se pošalje pročelnike. Onda već kruži i interna šala da tu godinu koji je bio zločest od pročelnika mu je kazna da ide u Smokvicu. Mislim da smo jedna od rijetkih ili jedina općina u županiji gdje se u zadnjih 5 godina niko nije pojavio. Razloge ne znam, ali mislim da to nije sa strane županije, da to nije baš primjereno. Možda su baš sada datumski spriječeni. Pa ipak pošalju pročelnika, nije da nema predstavnika županije. Znači imamo, mi većinom radimo svečanu sjednicu na blagdan Gospe Kandalore 2. veljače. Istina je da je taj dan i svečana sjednica grada Dubrovnika, da je grad Dubrovnik prioritet, ali već ako je gospodin župan na svečanoj sjednici grada Dubrovnika, imamo na Korčuli i sa Korčule zamjenika župana koji možda nije toliki prioritet da bude na svečanoj sjednici grada Dubrovnika, možda može on biti na svečanoj sjednici općine Smokvica, ali se nadamo da će ovu godinu se i to ispraviti, da nam neće biti treća nego šesta sreća. Dobro, kako im se odnosimo onda sa zamjenikom župana? Ako mu tako zamjerate, ste li mu možda to osobno rekli da bi bilo lijepo da dođe jedne godine u Smokvicu? I ako jeste, što vam je on rekao na to? A mi smo u korektnim odnosima, opet korektni. Ovo znamo, ovo je ja njemu osobno kažem, on se uvijek pravda na protokol, na da on tamo mora biti i na ostale stvari. Ne znam, od cijele te županijske uprave i županijskih firmi, sa svima smo više manje u odličnim odnosima. U zadnje vrijeme jedna pročelnica ne priča sa mnom iz njenih osobnih razloga, što mi nikako nije jasno. Da ste li probali saznati? Ipak kad netko ne razgovara sa mnom, to znači da ste nešto gadno zgriješili. Pa priča je da smo nakon 17 godina donijeli nove izmjene i dopune prostornog plana općine Smokvica, da postupak ide tako da predlagač i općina tražu suglasnost županijskog ureda i nakon te suglasnosti se traži suglasnost ministarstva i onda ide na usvajanje općinskom vijeću. Mi smo poslali na suglasnost županiji, oni su imali neke primjedbe, mi smo sve usvojili osim jedne gdje smo tvrdili da smo mi u pravu. Županija je tvrdila da su oni u pravu. Dali na negativno mišljenje, mi smo sa tim negativnim mišljenjem išli u ministarstvo, detaljno obrazložili zašto mi mislimo da smo u pravu. Ministarstvo je tu stalo na stranu općine, a ne na stranu županije i dalo nam pozitivno mišljenje, bez obzira što je županija dala negativno. Pročelnica se vjerojatno je to shvatila osobno i nakon nekoliko mjeseci na jednom skupu baš tu u studentskom centru
Iza smo sjeli skupa za stol, još je bilo 5-6 ljudi. Ona meni kaže otvoreno, ja ne pričam s tebom, ti, to je jedini poslovni plan koji je dobio negativno mišljenje županije, a ministarstvo mu je dalo pozitivno mišljenje. Tako da mislim da je to isto neka osobna stvar gdje se osjetila da je uvrijeđena, jer je ministarstvo ko viša instanca dalo pozitivno mišljenje unatoč što je ona dala negativno, ali to su te neke rijetke situacije gdje kada znamo da smo u pravu, kada mislimo da smo u pravu, uz dobro obrazloženje dokažemo da smo u pravu. Nadamo se da ćete izgraditi malo odnose sa pročelnicom županijskom, ipak morate biti u dobrim odnosima ako namjeravate dalje uspješno upravljati samom općinom. Što se tiče same županije, spomenuli smo župana. On nije u Smokvici osvojio niti jedan preferencijalni glas na parlamentarnim izborima. To znači da mu i Smokvićani malo zamjeraju to što ne dolazi. Pa i zamjera, vjerovatno je to i posljedica toga. A i kad pogledamo strukturu HDZ-a i kad pogledamo kandidate na toj listi, ipak je gospodin Bačić bio bliže Smokvici nego gospodin Dobroslavi. Tako znači, da, to se najviše gleda. Tako da je vjerojatno to išlo po tom ključu, ali je vjerojatno išlo i po ovome da se nije pojavio već 6 godina na proslavi dana općine. To je spet. Smokvica, koliko ima sada stanovnika? Posljednji put kad smo razgovarali, bilo ih je 916. 916, nažalost imali smo neki blagi pad na ovom popisu, sad ih je 850, iako tvrdu pojedini stanovnici da se oni nisu popisali, jer da niko nije do njih niti došao, tako da mnogi tvrdu da je ovaj popis manjkav, ali on je takav kakav je. Trenutno predstavlja službeni broj koja se moramo držati, ali mislimo da je bar nekoliko stanovnika više od toga službenog broja. I što se događa sada u Smokvici? Koji su aktualni projekti? Na čemu radite? Pa Smokvica je upravo ko domovina Pošipa izašla iz jedne vrlo dobre, to je skoro odlične berbe Pošipa koja će se pamtiti i po kvaliteti i po količini. Svi dobro, naši... pustite vi vino. Ja vas pitam za one stvari koje radi općina, projekte. Svi naši vinari su prezadovoljni, a što se tiče samih projekata, znači trenutno je ono što je aktualno i što se nadamo da ćemo u sljedećoj godini krenuti, to je projekt bez kojega nema daljnjeg razvoja turizma, to je projekt aglomeracije, to jest kanalizacije i izmjene kompletne vodovodne mreže. Projekt je težak otprilike 130 milijuna kuna, radimo ga zajedno sa vodovodom Blato i Hrvatskim vodama i općinom Blato. To je jedan projekt koji će dodatno podignut i samu kvalitetu ponude i razinu smještaja. Od manjih projekata trenutno, evo ga, upravo i danas imamo 3 km novog asfalta po nerazvrstanim cestama do naših polja. Radimo projektnu dokumentaciju za proširenje groblja. Također u sljedećih 10 dana očekujemo, konačno tu nas je malo i korona zaustavila, raspisivanje javne nabave za izbor napomnije ponuđača za usluge projektiranja novog vatrogasnog doma u općini Smokvica. Da, najavljivali ste to kao jedan od svojih prioriteta. Tako je. Kupili ste zemljište. Kupili smo zemljište, malo neobičajno za hrvatske prilike. Kupili smo poljoprivredno zemljište kao općina, onda smo ga pretvorili u građevinsko. Korona nas je tu malo omela, kad je bio dosta veliki pad prihoda. Evo ga, hoćete li onda do kraja mandata napraviti vatrogasni dom? Baš vi koji ste iz 90. Samo jedna usporedba, znači trenutno po informativnim ponudama što smo dobili, cijena same projektne dokumentacije je 180.000 kuna. Prije korone je to bilo negdje oko 120-130.000 kuna. Tako da se nadamo da ćemo do kraja godine imati bar idejni projekt i pokrenuti postupak za građevinsku dozvolu. Tokom sljedećeg godine ishoditi svu potrebnu dokumentaciju i onda ili preko natječaja koji budu aktualni ili nekim drugim kanalima izabrati izvođača i započeti gradnju. Također sredstvima općine.
ili sredstvima, ili možete kakve fondove? Ili, znači, općina kao općina to samostalno ne može iznijeti. Neke su procjene okvirne, neki 8 milijuna kuna, to mi samostalno ne možemo iznijeti. To je cijeli vaš proračun skoro? Otprilike cijeli proračun, ali ili preko natječaja koji tada budu otvoreni, ili preko nacionalni ili preko europskih natječaja, nadamo se da ćemo to uspješno realizirati. Također i jedan projekt za koji vjerujem da će biti gotov u ovom mandatu je rekonstrukcija i dogradnja dječjeg vrtića u Smokvici. 2017. kad sam došao, u vrtiću je bilo upisano nekih 22-23 djece. Ove godine je upisano 40 djece i jednostavno je postojeći kapacitet, postojeće prostorije su premali, trebamo pod hitno ići u širenje kapaciteta. Što je sa autobusnim kolodvorom? 2019. kad smo razgovarali, konstatirali smo da se autobus zaustavlja nasred ceste. Ima li kakvih pomaka po tom pitanju? Po tom pitanju od tada, kako nisu bili riješeni imovinsko-pravni odnosi, uspjeli smo riješiti imovinsko-pravni odnos, se skupa sa županijskim cestama upisati to u vlasništvo. Baš ovih dana završavamo projekt i samo parkirališća u Smokvici gdje ćemo uklopiti autobusni kolodvor i taj problem riješiti. Znači, Smokvica će imati autobusni kolodvor? Mi se iskreno nadamo da ako ne bude nekih problema, ne bi trebalo biti da ćemo to uspjeti riješiti. A sa Smokvicom, ali i sa nogometom, nastavljamo i nakon reklama nekoliko trenutaka predaha pa se vraćamo u studiju. I natrag smo u studiju, svega još nekoliko minuta razgovora sa načelnikom općine Smokvica, Kuzmom Tomašićem. Turistička sezona na izmaku, kakva je bila u Smokvici? Pa u Smokvici kad pogledamo brojke, to smo negdje na 96% brojki iz rekordne 2019. godine. Po onome saznanjima što imamo i što smo i sami vidjeli, sigurno je sezona bila puno bolja. Imamo ti još 4-5% problem što je neprijavljivanje gostiju, što se to konstantno iz sezone u sezonu se na susreću smanjuje. Nadamo se da ćemo uspjeti i mi i Državni inspektorat zajedno doprijeti do samih ljudi, ukazati im potrebu da je potrebno prijaviti goste, tako da službeno smo na 96%, a neslužbeno smo sigurno prešli bar 1-2% 2019. Dakle, zadovoljni ste sezonom? Zadovoljni smo. A koliko ste zadovoljni time kako turisti dolaze na Korčulu? Nije im baš jednostavno. Ima li dovoljno brodskih linija, zračnu luku i dalje nemate? Pa što se tiče samog dolaska na Korčulu, trenutno ovu godinu smo imali izrazito veliko zagušenje, znači krajem 7. mjeseca, početkom 8. mjeseca, što je i posljedica otvaranja Pelješkog mosta i posljedica koncerta u čast Olivera, gdje je onda i Jadrolinija promptno reagirala, uvela je veći trajekt, uvela je još jedan dodatni trajekt. Nadamo se da će vidjeti gdje su ovu godinu griješili, da će to sljedeće godine napraviti znatno prije. Te za sada sa brojem linija, pogotovo što je samo u nekom vrhu sezone, se više nema voznog reda nego trajekti vozu non stop, jer je toliki pritisak automobila. Za sad možemo biti zadovoljni, ali sa samom brzinom trajekata, pogotovo vi što vozu prema Splitu, još uvijek ne možemo biti zadovoljni, ali u godinama ispred nas nadamo se da će se to popraviti. A zimi? Vi ste rekli u vršnom trenutku sezone, međutim zimi baš i nije povezanost tako dobra. Zimi je najveći problem što trenutno ovu liniju Split Vela Luka u zimskom periodu je i ovu godinu primorano državati taj Lastovo koji je izgrađen 60. godina prošlog stoljeća, gdje Jadrolinija još uvijek nema adekvatno rješenje za tu liniju. Nadamo se sada kad se završi pomorsko-putnički terminal u Vela Luci, je uvijek je bilo opravdanje da je posljednja riva u Vela Luci premala, da će se tu i uvesti novi trajekt, ali nije bitno toliko samo veći trajekt, bitno je da taj bude noviji, da bude i boljih maritimnih sposobnosti, ali nažalost kako sada stvari stoje, ovi stari trajekti su nažalost bolji nego ovi novi što trenutno Jadrolinija kupuje.
Idemo malo na nogomet, kao što sam najavila prije prošlih reklama. I dalje ste predsjednik NK Jadran Smokvica. Tako je, od 2020. godine, tamo negdje pred koronu. Pa predsjedniče, prva dva kola pa izgubljene utakmice. Pa trenutno su više razloga za to, ali se nadamo sad već od trećega kola da će krenuti nabolje. Evo ga sada u zadnja utakmica u Metkoviću protiv prvaka koji je već dvije godine prvak, tri gola iz tri penala, što dovoljno govori o samoj kvaliteti utakmice. Jeste li vi zadovoljni svojim timom? Pa uvijek može bolje. Prošlu sezonu je postignut jedan od najvećih uspjeha u povijesti Jadrana. U Smokvici je odigrano u finale županijskog nogometnog kupa protiv nogometnog kluba Neretvan. Nogometni klub Neretva je zasluženo dobio, ali Jadran, koliko se sjećam, u zadnjih 30-40 godina nikad nije iša tako visoko. Mi nemamo nekih ambicija za sada za ići u veći rang, ali su nam trenutno želje i mogućnosti da budemo stabilan županijski prvoligaš. Pa čudno bi bilo da imate ambicije, sad ste na dnu tablice, pa evo. Treba vidjeti kako će ići. Pa mačiti se u vodu bacaju, malo smo zavarali protivnike, da mislu da smo slabi i da se opuste protiv nas. Jeste li uveli reda u svoje redove i u druge klubove što se tiče nereda u slačionicama? Prije nekih godinu dana imali ste incident sa, možemo reći, demoliranom slačionicom. Pa dobro, to se dogodilo. Takvi i tadašnji klub koji je to napravi su se ispričali iz kluba. Nažalost, kad ti vodiš ekipu od 15, 16, 20 ljudi koji ti dolazu negdje igrati, uvijek može biti par neodgovornih pojedinaca. Takvi su sankcionirani. Mislim da u tome klubu čak i više nisu. Tako da... A vaši su nedužni? Pa uvijek kad su u svakom ratu, kad ratu dvije strane, nijedna strana nije nedužna, ali mislim da je ovdje veći krivac bila gostujuća ekipa nego domaća. Dobro, moram vas pitati vezano za HNS, član ste Skupštine Nacionalnog saveza, županijski vas je izabrao. Kako to s obzirom na vaš stranački predznak? Pa mislim da se u Županijskom savezu trenutno to nije neki prioritet i da stranačka iskaznica tu ne igra ulogu. Ja i kolega Pero Dula iz Ploča smo predstavnici Dubrovačko-neretvanskog saveza u Skupštini Hrvatskog nogometnog saveza. Izabrani smo jednoglasno na plenumu klubova od 25 klubova iz naše županije. Niko nije imao drugi prijedloga, niko nije imao tada primjedbi. Izabrani smo ove sad već godinu dana i mislim da za sada ja i kolega Pero korektno obavljamo svoj posao. Što to znači? Čime se bavite? Znači, to je prije svega da napomenem da su to volonterske funkcije gdje Skupština potvrđuje sve veće i važnije odluke izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza od izbora predsjednika pa do financijskih izvještaja i ostalih obveza. To je dva do tri puta godišnje su skupštine u Zagrebu i tada zastupamo interese našega saveza, prije svega jedan od glavnih... Želite reći, borite se za bolje uvjete možda, igranje i to? Jedan od glavnih ciljeva što smo, zašto sam ja ušao tu i zašto se prihvati toga je i da se održi obećanje koje je gospodin Kustić prilikom predstavljanja svoga programa u našoj županiji dao, to je da se borimo da se svima sportskim klubovima iz naše županije i ostalih županija koji putuju sa otoka ili na otok, da se zajedno sa Ministarstvom sporta i Jadrolinijom iznađe model da imaju besplatni prijevoz ili pravo na povlašteni prijevoz, jer samo u našoj županiji imamo pet klubova koji su sa otoka i svako kolo pet klubova ili odlaze sa otoka ili gostujući klubovi dolaze na otok i sami prijevoz brodom je jedan od većih izdataka u svima našim klubovima. Mislim, kad bi to uspjeli, da bi to već bio jedan veliki,
veliki, veliki potez i da bi znatno olakšalo financijsku stranu svih klubova, kako i nama klubovima sa otoka, tako i klubovima van otoka. Takva smo županija, jednostavno takve stvari su neizbježne. Evo ga, imamo primjer, prošlo kolo smo se mi vraćali iz Metkovića trajektom u 10 sati. Došli smo u 10 sati na Korčulu, a tamo su čekali igrači Enkela iz Popovića koji su bili taj dan na otoku Lastovu igrati utakmicu. Oni su vjerojatno krenuli iz Popovića negdje oko 8-9 ujutro, a došli su u jedan. Tako da je to samo jedan primjer kako je naša županija složena i ono što ona sva pravila koja vrijedu u Osijeku ili u Zagrebu ili u Varaždinu, gdje su svi terenu udaljeni sat, dva vožnje, u našoj županiji se jednostavno ne mogu primijeniti. Kod nas to ide drugačije. Dobro, moram vas pitati, imamo još minutu, dvije, 90 Smokvica. Idete li i dalje na požarište? Jeste li što gasili ove godine? Ove godine i dalje sam aktivan. I dalje sam aktivan vatrogasac. Ove godine svi DVD-i sa otoka Korčule, mojim pohvaliti, odradili su odličan posao i u samoj preventivi. Te u godinu za sada još imamo 2-3 dana ove požarne sezone, nisu imali nijednu veću intervenciju, svi one požari koji su bili manji su odmah riješeni u začetku, a to je prije svega zasluga toga da su se svi DVD-ovi na Korčuli ujedinili, da nebitno je li gori u Korčuli, Vela Luci ili Blatu, svi odjednom izlaze i onda se često vratimo i sa pola puta, ali se bolje vratiti i sa pola puta nego da se vratimo nakon 5-6 dana sa požarišta. Kakva je oprema, stanje s opremom? Opreme nikad dosta, oprema uvijek fali, ali nama nije toliki problem oprema, bit će nam problem ljudi. Ove godine i odlukom vatrogasnog zapovjednika su povećane plaće sezoncima na 5400 kuna koje su imali, ali to je i dalje nedovoljno jer... Koliko bi bilo optimalno? Kad vi znate da svi ti sezonci se većinom rekrutiraju iz nekih studenata, učenika, neke mlađe populacije koje danas u turizmu tu plaću zaradu samo kroz neki bakšiš, onda opet se vraćamo osim ideala i ljubavi, teško s nečim možete vi privući čovjeka u vatrogastvo. Dobro, 2019. ste rekli, kad jednom uđete u to, ostajete, zašto vas emocije ponesu, pa evo, nadamo se da novci neće biti presudni. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala i vama i vidimo se opet za nekoliko godina. 3 godine, ako budete i dalje načelnik, ako ne budete, nemamo povoda, ako budete premijer možda. Ne bi, hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji, bila je to emisija 1 na 1, vidimo se sljedećeg četvrtka.